Moje ime je Mandica Petričević. Ja sam educirana rodiljna savjetnica za auto sjedalice. U ovom videu ćemo vam pokazati kako pravilno postaviti pomoćno postolje. Također ćemo vam pokazati i karakteristike kada je dijete preraslo pomoćno postolje te kada je spremno vezati se samo pojasom automobila. Svaka auto sjedalica i vozilo imaju svoje specifičnosti, stoga preporučamo da slijedite pisane upute proizvođača auto sjedalice te vašeg vozila. Djeca koja imaju više od 18 kg i prerasla su svoju prethodnu auto sjedalicu spremna su za vezanje u pomoćnom postolju. To su auto sjedalice grupe 2 i 3 u kojima se dijete veže sigurnosnim pojasom vozila. Pomoćna postolja prilagođavaju pojas vozila djetetovoj visini. Ako pojas nije u ispravnom položaju, u sudaru ili kod naglog kočenja dijete može zadobiti ozbiljne ozljede unutarnjih organa i kralježnice. Postoje 3 vrste pomoćnih postolja. S naslonom, bez naslona, s naslonom koji se može maknuti. Naslon postolja omogućava da se gornji dio pojasa namjesti preko djetetove ključne kosti. On pruža i dodatnu zaštitu kod bočnog sudara. Koristite postolje s naslonom dokle god to proizvođač dopušta. Postolja se moraju koristiti s pojasevima koji imaju donji i dijagonalni dio. Naslon postolja mora biti skroz uz naslon sjedala u autu. Postolje bez naslona smije se koristiti tek kada dijagonalni dio pojasa leži preko ramena i ne dotiče vrat i ako je sjedalo vozila opremljeno naslonom za glavu. Nemojte koristiti dodatke za sigurnosni pojas umjesto pomoćnog postolja. Način na koji pozicioniraju pojas mogu u sudaru uzrokovati ozljede kralježnice i unutarnja krvarenja. Uvijek dosljedno pratite upute proizvođača kada vežete dijete u auto sjedalicu. Posjednite dijete u postolje tako da mu je stražnica uz naslon. Namjestite visinu naslona tako da je vodilica za pojas u visini ili malo iznad ramena djeteta. Donji dio pojasa provucite preko djetetovih bedara kroz vodilice s obje strane postolja. Zakopčajte pojas i zategnite ga tako da prileže usko uz djetetova bedra. Provucite gornji dio pojasa kroz vodilicu uz donji dio pojasa te kroz vodilicu u naslonu. Skinite djetetu jaknu. Ako je hladno, dijete ju može obući naopačke preko pojasa nakon što se vezalo. Uvijek provjerite da donji dio pojasa ide nisko preko zdjelice, a dijagonalni dio pojasa da ide preko sredine ramena, preko ključne kosti. Ako se djeca žele sama vezati, inzistirajte da to čine ispravno, koristeći pravilo povuci, klik, zategni. Nikada nemojte dozvoliti djetetu da podmetne pojas ispod pazuha. To je vrlo opasno. U tom položaju, u slučaju sudara, može doći do pucanja rebara i njihovog prodiranja u srce i pluća. Također, nemojte dozvoliti djetetu da stavi pojas iza leđa. U tom položaju pojas neće zadržati dijete i ono može u sudaru postati projektil. Rizik za ozljedu glave kod djeteta koje je prerano izašlo iz pomoćnog postolja i vezano je samo pojasom automobila je četverostruko veći. Dijete treba biti vezano u pomoćnom postolju do 150 cm visine. Po hrvatskom zakonu iznimka su djeca visine iznad 135 cm, ali samo ako se pravilno mogu vezati pojasom automobila. Da li je dijete spremno za vožnju bez pomoćnog postolja, možete provjeriti na sljedeći način. Posjednite dijete na sjedalo vozila tako da su leđa i stražnica djeteta prislonjeni uz naslon sjedala i vežite ga pojasom. Provjerite da su u tom položaju koljena savijena preko ruba sjedala. Donji dio pojasa leži uz bedra i nisko preko kukova. Gornji dio pojasa leži preko sredine prsa i ramena. Dijete može zadržati ispravan položaj tijekom cijele vožnje. Ako dijete ne može zadržati ovaj položaj tijekom cijele vožnje, ono nije spremno za vezanje bez pomoćnog postolja. Ponovimo. Pojas ne smije prelaziti preko trbuha, kliziti preko ramena, stavljati se ispod pazuha, prelaziti preko vrata ili lica, uvrtati se ili presavijati. Ako pojas ne prileže ispravno, vežite dijete u pomoćno postolje koje odgovara djetetu i vozilu.
Da biste osigurali svoje dijete, morate pružati dobar primjer. Uvijek se vežite sigurnosnim pojasom. Samo će tako dijete shvatiti važnost korištenja pojasa i prihvatiti ga kao neizbježnu obavezu. Sretno! Za sve dodatne informacije obratite se udruzi Roda na www.roda.hr, Facebook stranici Roda sigurno u auto sjedalici, Facebook grupi Rodini savjeti o auto sjedalicama ili na e-mail autosjedalice@roda.hr. I ne zaboravite, auto sjedalica uvijek i bez iznimke.